Današnja tema je vezana uz posao konzultiranja, to jest savjetovanja. I želimo pogledati kako izgleda posao jedne vrhunske i izvrsne poslovne savjetnice. Pričat ćemo o tome kako savjetnici mogu nadići očekivanja svojih klijenata, kako se to radi i definitivno želimo vidjeti kako takav pristup savjetovanja utječe na poslovne rezultate, ne poslovne rezultate konzultanta, nego osobe koji se konzultira. U e, emisiju lijepo pozdravljam i želim dobrodošlicu Ana Mariji Marić. Ana Marija, dobrodošla. Dobar dan, pozdrav. Ana Marija, ti si poslovna savjetnica i baviš se sa savjetovanjem i visokog menadžmenta u području upravljanja promjenama, a isto tako savjetuješ i poduzetnike, početnike za rast njihovog poslovanja, za postavljanje poslovnog modela. Možeš nam reći, evo za početak, jedno u sridu, jedno pitanje. To su dosta dvije različite publike. Kako uspjevaš sve uklopiti u, jedno, u, u jednu poslovnu priču? Da, apsolutno dvije potpuno različite ciljne skupine različitih potreba, različitih problema, različitih veličina svojih poslovanja. Jednostavno od početka sam upravljanje promjenama je moja specijalizacija, tako da to je bilo nekako prirodno, a za ovu drugu skupinu sam jednostavno od početka znala da ih želim podržati u domeni onoga što ja znam raditi i kako im mogu pomoći tako da tu nije bilo dileme a jednostavno moram na drugi način komunicirati prema jednima i prema drugima drugim kanalima znači ne dotičem svoje ciljne publike na isti način istim porukama tako da doslovno ono paralelno vodim dva mala biznisa Wow, to to e, dvostruko više posla pretpostavljam znam kako je jer ja imam isto tako nekoliko ciljenih publika s kojima moram komunicirati e, što bi rekla ka, kako ti je ti si rekla evo želiš pomoći malim poduzetnicima otkud dolazi ta želja kako ti sa time upravljaš pa prvo evo i ja sam mali poduzetnik tek sam u svojoj trećoj godini poduzetništva drugo nekako to je ostalo iz vremena dok sam radila za druge dok sam voljela pomagati mlade oni koji su možda slabiji, oni kojima je možda trebalo podržati na neki način, tako da to je nekako prirodno došlo i u ovom poslu, zato što većina njih luta, nemaju mnogo resursa i onda u te sate koje mogu eventualno uložiti ovaj, svoje financijske resurse da plate nekoga, želim ih zaista u najmanjem broju sati podržati da, da na stabilne temelje stave svoje poslovne priče, svoje želje i nekako da ostvare svoje snove poslovne točno to svi to želimo a kad pričamo o visokom menadžmentu znači o tvojoj drugoj skupini uh -huh. ka, sa kakvim se oni najčešći izazovima uh, suočavaju oni nisu na početku oni su sad već vode velike firme ali sigurno ima neke posebne stvari s kojima im ti isto tako možeš pomoći pa imaju puno izazova jedan od najčešćih u ovom današnjem vremenu je nedostatak radne snage i nedovoljno brza prilagodba nekakvim novim uvjetima na tržištu novim tehnologijama novim stvarima koje zahtjevaju promjenu u ponašanju, u načinu rada, u razmišljanju, u pristupu za u pristupu klijentima, tako da ovo novo vrijeme koje svi živimo, koje je ono doslovno vrijeme nikad bržih i nikad većih promjena, jednostavno treba ih podržati u tome, jer sam proces prolaska kroz promjenu je zahtjevan sam po sebi i onda ako to prolazimo još onako stihijski i reaktivno, onda će on biti puno teži nego što zaista treba biti. Da, zanimljivo je evo kad sam ja počinjala svoje poslovanje i tada je vrijedilo da nikad nisu bile promjene brže i tada je to bilo istina, ali danas se sve to ubrzalo. Ja vjerujem da je to nije bilo lako ni poduzetnicima tada kada je zapravo i država bila dosta mlada, bili smo mi kao država tek učili kako raditi poduzetništvo ono pravo, a sad, sad su posebni nekakvi izazovi. Kako se ti osjećaš evo, kao poduzetnica sa tri godine iskustva, ali sa bogatim i dugim dugom karijerom iza sebe, kako se ti sada osjećaš, što, što je najveći izazov u tvom poslovanju? koji svima, ono, koji, koj tek započinju možda poslovanje, isto sam povremeno nestrpljiva, volila bi da neki rezultati dođu možda brže, ali ono što drugima govorim na kraju kažem i sebi, da jednostavno treba dati vremenu vrijeme da se neki procesi odviju, da nam se ime ovaj, prepozna na tržištu, da izgradimo taj svoj brand ovaj, sa svim onim vrijednostima i vjerovanjima koji stoje iza tog brenda, tako da jednostavno treba dati vremenu vrijeme, tako da kako drugima kažem, tako kažem i sebi, to mi je možda najveći izazov u cijeloj priči, a s druge strane se ono stvarno osjećam i zahvalno i blagoslovljeno što bi se reklo. Kada radim sa poduzetnicima, početnicima, onda vidim koliko ja njima pomažem u onom dijelu koji je meni prirodan. To je ono strateški oblikovati poslovnu priču, definirati koji smjer, kako ćemo to posložiti, u kojem trenutku povući, koji potez i ono, što uopće činiti, kada to činiti, kako to činiti, s kime to činiti. Tako da, evo, u tom dijelu sam zahvalna da, da mi taj dio ide nekako od ruke i prirodno, pa u tom dijelu pomažem drugima, a ovaj dio evo zajednički svima nama da jednostavno moramo dočekati biti strpljivi, da narastemo malo <laughs> točno pa evo, evo idemo pričati evo o poslu baš savjetovanja dakle možda, um, možda mali poduzetnici koji tek sad dolaze na tržište možda se nikad nisu susreli sa savjetnikom, sa poslovnom savjetnicom. Možeš nam reći eto, što je to što ti radiš i možemo se sada možda baš mali poduzetnika uhvatiti i okay. njihov primjer uzeti. Što je to, Ana Marija, što ti radiš i sa čime im točno pomažeš, ali onako praktično, reci mi kao da nikad nisam angažirala nijednog jednog savjetnika. Okay. Prva stvar, njima sam primijetila da je puno prihvatljivija riječ mentor i ja doslovno ono iskreno istinski Pristupam iz te pozicije, tako da prema malim poduzetnicima, početnicima ne nastupam kao Poslovni savjetnik. Jer je to onako strogo formalno, a, možda i skupo djeluje odmah na prvu. Tako da doslovno se tu pozicioniram kao poslovni mentor za njih koji će im i ljudski i stručno pomoći da zapravo stasaju poslovno. Da te ideje koje kuhaju u njihovim glavama i srcima da jednostavno dobiju svoju nekakvu dušu, da dobiju oblik, da dobiju strukturu. Tako da oni ne lutaju kroz tu džunglu poduzetništva nego da zapravo imaju ono jasno, da steknu jasnoću kako ići naprijed, što činiti, što ne činiti, kako, koji je njihov uopće potencijal i kako ga iskoristiti, što su mogućnosti tržišta koje su ono baš za njih. Često to ne vide, tako da evo ja istinski uživam u tom procesu i, i zaista bih rekla da je to ono mentorstvo na koje ono recimo u toj poziciji toj poziciji, sam ja malo mi se petlja jezik, u toj poziciji mentora sam ovaj, vjerujem vrlo vjerodostojno zato što iza mene je 20 godina rada ovaj, u različitim sektorima, industrijama i projektima, tako da moje i iskustvo profesionalno, ali i stručno znanje koje posjedujem i za koje sam se također sve te godine obrazovala, ovaj, odnosno stjecala ga da sada mogu iskoristiti doista ono u punom smislu te riječi biti mentor svima onima koji tek kreću na to putovanje i kojima je podrška potrebna baš u tom dijelu možeš nam reći u kojim si industrijama uh, bila uh, u kojim si industrijama ti radila i da li je to nešto na što se sada specijaliziraš ili si, uh, ili pomažeš početnicima u svim sektorima pa evo da odmah govorim ovo s kraja, znači pomažem u svim sektorima, to je divota zapravo strategije poslovnog planiranja, projektnog, menadžmenta, operativnog, jedno kad steknete ta znanja i usvojite taj mentalitet, zapravo ga možete valjano primijeniti u svim industrijama, ili reći ću, evo gotovo svim industrijama, ne mogu baš iz iskustva reći svim, ali reći ću gotovo svim industrijama, tako da to je nekako ono, uvjetno rečeno univerzalno znanje koje se onda primjenjuje i oko kojega onda gradimo detalje, tako da onda ta slika počne dobivati svoje konkretne obrise. Ne radim samo industriju u kojima sam ja radila, baš zbog ovog razloga koji sam navela. Inače, dugi niz godina sam provela u razvoju nekretnina, provela sam građevinski materijali, neprofitni sektor javni, bilo je tu još različitih angažmana, da kažem, pa spašavanja kriznih ovaj, projekata koji su upali određenu krizu i tako dalje. Bilo je ono svega na tom putu. Mm. I što se volim prisjetiti, što se ne volim prisjetiti. Naravno, svi imamo takve momente da. da pače. I sad kada kažeš, evo, pokušavaš pomoći početnicima da stasaju. I sada kada recimo da ja tebe sad angažiram kao savjetnicu, uh -huh. kako bi to točno izgledalo? Evo, da li se, ne znam, vidimo, da li dođemo na Zoom, uh -huh. da li se ja moram nekako pripremati. Baš me zanima onako praktično korak po korak kako izgleda proces savjetovanja. Da budem iskren, ne nemam pojma kako drugi rade, točno, to možda će sad neko reći nisam napravila domaću zadaću, ali zapravo ne zamaram se time kako neko drugi, Našla sam svoj način, svoj pristup, svoju metodu koja funkcionira i koja se dokaza, ovaj, do sada pokazala uspješnom sa pa, povećim brojem u moje tri godine ovaj, a, a, poduzetnika početnika, tako da moj princip je sljedeći, radim online, znači iako kad god imam priliku se volim uživo isto upoznati sa ljudima s kojima sam surađivala, radila i kojima sam pomagala na ovaj način, ali to ostavim za nekako ono ljudsko neformalno druženje, upoznavanje i slično. A sami rad provodim online u tom smislu, putem, evo moja platforma je Zoom, na njoj se najbolje snalazim, ako treba iz nekog razloga možemo i druge platforme i cijeli proces zapravo krene da, da imamo jednu besplatnu Zoom sesiju, to je nekakav uvodni razgovor u kojem nema pritiska za niti jednu stranu, doslovno je da se upoznamo, da čujemo što su potrebe, ali prije toga da ja zapravo razumijem detaljno situaciju u kojoj se ta osoba trenutno nalazi, koja su to pitanja koja nju muče, a, koji su to izazovi i prepreke eventualno koje vidi pred sobom, da li tu postoji nekakva konfuzija oko nekih stvari, nekada zakušenih sa previše misli pa ne znamo uopće što je prvi sljedeći korak. I nekada se dogodi vrlo zanimljivo, da pa će to se već dosta puta dogodilo, da u tom prvom besplatnom ovaj Zoom razgovor koji traja obično do sat vremena, ako treba ja ga i produžim, ali u pravilu traje pet do 60 minuta i nakon što razumijem situaciju kad uhvatim to je što je ono ključni problem zapravo u cijeloj priči, nekada se dogodi da ljudima pomognem doslovno u tom jednom razgovoru koji onda ne naplaćujem nego ih jednostavno ono mirne duše mogu pustiti dalje da idu, jer trebaju napraviti određene korake prije nego što možemo zaista konkretno razgovarati o onome zbog čega su oni prvotno i došli. A nakon toga, pardon, onda samo da ovo odgovorim do kraja, je zapravo nastavlja se za one kojima ne uspijemo riješiti situaciju, naravno u, u jednom susretu, onda dogovaramo nekakvu dinamiku rada i to je najčešće u prosjeku 15 do 20 sati, najviše 30, rijetko ispod 15. Tako da nekakav prosjek je 15 do 20 sati rada da se zapravo oblikuje strateški nek nečija priča, da se prođu sva pitanja koja su bitna i ona koja muče u osobu i kada je to završeno zapravo u nekakvoj za, u, u završnom susretu zapravo ja postavljam nekakva ključna još pitanja za kraj da provjerim da, da je to sve sjelo na svoje mjesto, da nema nedoumica tako da kad nekoga ono što bi se reklo pustim od sebe da znam da je spreman za ići dalje da sad ima jasnoću što raditi u kojem trenutku, na koji način s kim eventualno u suradnji i tako mm dalje -hmm. uh, I u tih recimo neki 15-20 sati koliko traje tipičan angažman, uh -huh. da li se između onda tih sesija, recimo rekla se da traje jedna oko sat vremena, da li onda recimo bih ja dobila neku zadaću, da li bi dobila nekakav popis aktivnosti koje ja moram napraviti, što se događa nakon, recimo nakon prvog plaćenog angažmana recimo tako jer prvi već okay. možda ovaj besplatni može riješiti problem ali recimo da osoba vidi da ne može sad sve riješiti u mm -hmm. sat vremena mislim ja ne mogu za sebe pa vjerujem da ovisi o pitanjima s kojima neko dođe neka doslovno se iskristalizira da je problem nešto drugo ne ono što osoba misli da je došla tako da ako ne apsolvira prvo to što sam sugerirala onda ne možemo nemamo na čemu raditi zapravo i ja tu ne zavlačim ni na koji način nego to otvoreno kažem i onda kažem kad to napravite tako da dalje ćete imati potrebu, da se javite pa ćemo se onda dogovoriti kako raditi na ovim konkretnim stvarima. Odlično, da. sad me zapravo, zanima me primjer toga, daj mi jedan primjer kada je osoba zapravo mislila da je problem negdje drugdje, ti si identificirala da je nešto drugo, pa ćemo pričati o tome što se događa na prvom sastanku i nakon prvog sastanka. Ok, pa evo prije par mjeseci mi je došla jedna osoba koja sam isto, kad sam opisala svoju situaciju u jednoj Facebook grupi, ja sam ponudila da se ovaj, čujemo ovaj, putem besplatnog zooma u trajanju od nekih cca sat vremena, da detaljnije mi približi svoju situaciju, da razumijem potrebe, ona je mislila da je treba poslovni mentor koji će sad posložiti priču. Međutim, u tih recimo sat vremena ovaj, smo uvidjeli, odnosno ja, da teško da možemo išta slagati iz razloga što ona ima ručni proizvod, znači koji proizvodi vlasto ručno sa recimo tkaninama, ne znam sad da li baš tako se zove taj materijal, ali reći neka vrsta tkanine da kažem, proizvodi određenu, ovaj, određeni tip proizvoda ovaj, koji je onako prilagođen svakoj osobi, pa će imati svoje inicijale i tako dalje. Međutim, vrijeme potrebno za izradu jednog takvog proizvoda je bilo predugačko. Ja se sad ne sjećam točno koliko, ali bilo je predugačko. Što znači, ukupni kapacitet koji ta osoba, kad to radi sama, može napraviti u recimo mjesec dana, ne može ni približno niti da pokrije troškove poslovanja, a kamo ne da od toga može živjeti. Tako da ove, sam sugerirala neke stvari da se promisli kako se zapravo taj proces razvoja takvog proizvoda, odnosno proizvodnje tog proizvoda ručno, da li se on može na neki način ubrzati, možda strojno neki dio napraviti, možda neke dijelove unaprijed kupiti, pa onda to sve nekako ručno ukalupiti u taj željeni proizvod. Uglavnom da se vidi kako taj proces promijeniti na drugačiji način zapravo proizvesti taj proizvod po mogućnosti u bržem vremenu. Tako da i onda je bilo zapravo sugestija da te kada uspije tako nešto dokučiti, možemo naravno to zajedno, ali u pravilu će to najbolja osoba napraviti sama, jer ja nemam sada znanje baš za svaku tu tehniku, industriju i slično. Tako da onda ovaj, sam rekla, kada to napravi, da mi se onda meni ili nekome mog profila javi koji će onda zaista pomoći od toga složiti poslovni model, odnosno oblikovati poslovnu priču, ali do tada to nema smisla bi zapravo radili na nečemu, a imamo proizvod koji ne može, ne, ne može generirati količinu tih proizvoda mjesečno koja je potrebno da to postane financijski održivo poslovanje. Rekla evo, jedan odmah, primjer toga odličan primjer jer si odmah se vidi da si zapravo štedila jako puno vremena vjerojatno i novaca jer takva osoba je mogla potrošiti Jej. i na konzultante i na ko zna što sve ne na marketing na brand i logo ne daj bože a da proizvod još mm. uh, zapravo nije ni stasao uh, odličan primjer reci nam evo to je uh, to, to su ovi ljudi koji će ti se kasnije još i vjerojatno vratiti uh, idemo pričati o osobe koje uđu u proces konzultinga, dakle. Okay. Ja sam recimo odradila nekakvu pripremu koju si ti meni zadala, jel, znači pričala sam s tobom i sad sam te angažirala na, za neki 15-20 sati što ja moram napraviti nakon svakog prvog puta. Da li je Ana Marija taj proces strukturiran, da li ti unaprijed znaš što će se raditi, da li imaš neki program ili nešto slično, ili je to dosta fleksibilno? Ok, ako je tema razviti poslovni model, za to imam ono jasan proces koji slijedim, to je zapravo proces koji pokriva određeni broj tema koje su uvijek iste, tako da tu nema nekih sada nepoznanica. Da li ćemo ići brže ili sporije, to će ovisiti o osobi, o kompleksnosti proizvoda, je ne, nije isto kad neko ima jedan proizvod konkretan ili neko koji ima razgrana tu ponudu, gdje onda ima možda ima tri glavna proizvoda koji se onda granaju svaki u nekoliko verzija, tako da ta, ta ponuda, struktura ponude i razrađen samih proizvoda je možda najzahtjevniji dio. Toga kada to imamo, onda se gleda da li su to komplementarni proizvodi za jednu priču ili usluge. Naravno, ove, da li su ove komplementarni za jednu poslovnu priču i jedan poslovni model ili ih treba razdvojiti nakon tog momenta u dva ili više poslovnih modela što nekad ljudi misle da sve može ići u džuture u jedno ali nažalost ne može tako da a, o sve što možemo povezati u jednu priču naravno povežemo a neke stvari koje nisu onda gledamo da li nekada se to pokaže da se možda razvije kroz nekakvu udrugu neke ideje nekada doslovno dva različita poslovna modela ovo kako ja na primjer imam dvije cidne skupine sad dvije različite potrebe dva, dva totalno ono različita u svemu pa onda imamo dva poslovna modela različita tako imaju i neki drugi ovo, nema istoga, znači za sve, ali tu je proces jasan. E sad, ako već neko dublje da kažem u poslovanju ti u početnom ovaj fazi još uvijek, i onda već imamo konkretna pitanja. Nekome je problem a, a, da ne zarađuje dovoljno. Onda gledamo zapravo uopće koji su to proizvodi, da li su uopće proizvodi dobro postavljeni, da, da li ciljaju na dobru ciljnu publiku ono, skupinu ovaj, a, potencijalnih kupaca, da li je cijena dobro postavljena? Znači, ono što vam mogu reći je da većina poduzetnika, početnika ne, prepla, ne, ne precijeni, nego podcijeni svoje, svoje usluge i zbog toga je glavni, jedan od glavnih razloga, barem po mom iskustvu, u radu s njima je znači, da zapravo manje zarađuje zato što svoje proizvode nisu adekvatno, odnosno primjereno cjenovno vrednovali. Onda se tu negdje još provede i pitanje osobne vrijednosti, gdje ono, a zašto bi neko platio toliko, pa nije baš da moj rad toliko vrijedi, pa nije baš da bi sad evo to bilo nešto posebno i tako dalje. Onda zapravo tražimo sve one... A, a, diferencijacijske faktore u odnosu na, na konkurenciju ili konkurentske proizvode, pa da vidimo po čemu se ta osoba točno razlikuje, pa tražimo tu vrijednost i za svakog proizvoda i za te osobe na kraju krajeva i taj unique selling proposition, ono što je već sad postao onaj buzzword na neki način. Tako da, i onda to sve nekako ukalupimo u jednu, jednu cjelinu koja ima smisla, tako da li kažem, ponovno se dogodi da je prosjek rada 15 do 20 sati, samo tu u ovom potanjem ovaj slučaju, odnosno u ovom drugom što sam spomenula, tu nemam definiran sada proces, jer ovisi koja pitanja će se pokazati, gdje su zapravo nastupili problemi u tom početnom dijelu poslovanja, tako da onda tu idemo od sata do sata, domaće zadaće nekad ima, nekad nema, ja nikad na nikoga na ništa ne silim, ali ako neko ne napravi domaću zadaću, onda to znači da mora više platiti mene jer će morati više sati odraditi sa mnom da bi mi došli do odgovora koje možda mogu sam napraviti između. Pa, kažem, što se mene tiče nije problem, ali ne volim na taj način nekome uzimati novac ako nema potrebe za tim. Da. A ponekad ima ljudi onako koji baš žele da provedu to svoje vrijeme sa tobom, da radite zajedno, jer onako u nekim branšama, neke branše su baš notorne da ljudi toliko nemaju vremena da iskoriste mjesto i vrijeme sa konzultantom da to jedini sat u tjednu kada oni išta mogu raditi meni se to znalo događati ono doslovno smo radili posao koji je mogla raditi tajnica u, uh -huh. u, firmi ali nije se stiglo, da li se tebi to kad događa? Pa ja imam dvije osobe su se ovo do sada pojavile koje a, ko da im malo fali još one sigurnosti iako smo radili na nekim temama i onda bi možda htjene uzeti sat, dva, tri još dodatno sa mnom, da zapravo tu imaju neku podršku, da znaju da, da su ono dobro napravili, dobro odlučili i to. Ja ću to vrlo rado učiniti, u pravilu tom da učinim besplatno, ne kroz naplatni sat, u ovaj, tu nekakvom follow up, ali ja onako kada ih puštam, onda kažem sad ste spremni, to radimo, isto se trudim ih potaknuti, jer ako sve moraju sa mnom, onda fali te samostalnosti, a ja u ako smo solo poduzetnik ili mikro poduzetnik u tim početnim godinama poslovanja onda je ta, ta samostalnost i ta snalažljivost i sve ostalo i ra vrijeme dedicirano za rad na nekim stvarima jednostavno nužnost, tako da ne potičem ih da, da, da traže alternativu u radu sa mnom ili na neki drugi način, nego da jednostavno zaista naprave ono što treba i naravno nije svakako navodnicima domaća zadaća isto ovaj, ista i iste kompleksnosti i zahtjeva, tako da nekada onda se dogovorimo nekome može već za tri dana novi susret u uslijed takve domaće neke zadaće, a nekom je tek za dva tjedna recimo, jer za neš, neki zadatak treba puno više vremena, ovaj, tako da tu dinamiku onda dogovaramo u hodu, ovisno o čemu je riječ. Međutim, ono što bi tu istaknula Uh, nije problem, u barem u mom iskustvu u radu sa, sa, sa takvim pojedincima, nije problem u nalasku vremena. Oni koji već dođu meni su zapravo spremni uložiti vrijeme i trud koje je potrebno ovaj, da bi posložili svoje priče. Međutim, problem nastane tamo ako ne uspijemo probiti ono mentalnu barijeru da stvar mora ići točno na način kako su oni zacrtali. Jer u pravilu kad su došli meni to znači da njihov način nije funkcionirao. Rijetki su oni koji se unaprijed ono, proaktivno dođu, ovaj, više idemo u korektivne ovaj, radnje ili zato što nešto nije uspjelo. I onda kad neko kome nije uspjevalo godinu, godinu i pol, dvije, njegov način i onda opet u radu sa mnom inzistira da opet bude na njegov način. Da, ja dam sad onako odgovor na put prsta. Ja, ja, kažem, ja to ne radim, znači niti želim to raditi. Dakle, ono kažem, proces je takav. Moramo ovo ovo i ovo, da bismo mogli naći odgovore na XY što nas zanima. I sad je na vama da li to želite ili ne. U pravilu, kažem, nema problema oko toga. Međutim, ima onih koji inzistiraju na svom načinu, onda to u pravilu dolazi do razilaženja. To je rijetko se dogodilo, ali se evo dogodilo dva puta, tri, točnije tri puta. U, je, u procesu smo se razišli jer ja jednostavno ne mogu nekome pomoći na način koji on inzistira da, da je taj način funkcionirao, onda ne bi zapravo imali potrebu za mnom, tako da, ili nekog mog profila. Mm. Tako da, evo, to je jedna situacija koja se, ono, svako toliko dogodi, koja meni nije draga, jer, to, jer ja već onda znam da će ta osoba i dalje zapinjati, jer ako taj način nije funkcionirao godinu i pol dvije, onda teško da će funkcionirati sad odjedanput preko noći dalje. Tako da evo, to je, to, je, to je ono dio sve, dio cijelog ovog mog rada sa, sa, ljudima, ovaj tog profila, ali eto, svako za sebe odlučuje na kraju. Uh, sad si evo, rekla si jedan slučaj kada možeš, pa možda čak rekla bih i Unaprijed vidjeti da će možda osobi biti teško, znači inzistiraju, nisu dovoljno fleksibilni, nisu možda dovoljno otvoreni, otvorenog uma za prihvatiti neka nova načine rada. Mm -hmm. Što bi rekla da su e, indikatori da će osoba uspjeti, da će osoba e, dobro proći nakon mentorstva sa tobom, da će biti uspješna, da će odraditi ono radi čega je došla? Prva stvar, ja mislim to da su ljudi kada dođu po pomoć, da osvijeste ili da im ja pomognem do kraja osvijestiti ako nije bilo potpuno, da oni zaista imaju određeni problem manje izazovali stvarno neki problem ili prepreku koji jednostavno samostalno ne uspijevaju premostiti to nije zato što su oni manje pametni ili nešto nego jednostavno zato što je moje iskustvo moje, moje, moje znanje je drugačije nego njihovo oni su se specijalizirali za svoje i sad im treba pomoć u dijelovima u kojima oni nemaju iskustva nemaju znanja dakle ako to prihvate već u startu kao tako i sa tom svjesnošću dođu obe, tražiti pomoć onda su oni većina njih su zapravo otvoreni za metode koje god ja sad metodu otvorim, da mi možemo na taj način raditi. Ja u pravilu pojasnim unaprijed kako će izgledat naš rad, ja uvijek kažem, ja komuniciram iskreno, direktno, otvoreno, konkretno, tako da ako nešto i kažem što vam se ne čuje, ja ću sve pojasniti što treba, nikada nije protiv vas, nego je uvijek za vas, sve pitajte što vam nije jasno, otpor, kao i svim, promjenama dakle bilo one organizacijske ili osobne ili na ovim malim poslovanjima one otpor je normalna stvar. E sad, nekada se pojavi otpor i uspijemo ga riješiti, a nekada taj otpor ljudi zamijene nesvjesno više nego svjesno i namjerno sa tim ne u svojoj perspektivi, u svojem pogledu i to je to, kažem, to je zaista manjina u cijeloj priči i mali je broj onih koji odu takav otpor da prvo zapravo moramo riješiti otpor pa to nekako adresirati, savladati tu, tu stepenicu i onda kad to uspijemo onda zapravo nekako fluidno ide taj rad. I kad se počnu događati nekakvi prvi momenti širenja njihove dotadašnje perspektive kad vide prve nekakve ono potencijale izvan onoga što su možda ovaj, oni prvotno zamislili onda oni već se puno lakše prepuste jer vide da to evo o, o, najčešće mi je ono signal kad oni kažu vrlo je jasan, ajme ja do ovoga nikad ne bi sam došao, ajme vi ste u sat vremena uspjeli bi ono što me ja šest mjeseci sad već ono kuborim što ja kažem. Tako da takve rečenice su meni ono motiv za dalje i dati ono malo ti da krila u tom trenutku, ali zapravo na, na pozitivan način, jer mi ono potvrđuje da radim na, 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 ovaj, dobru stvar, na dobar način, da zaista pomažem ljudima što je nekako moja primarni, primarna namjera u cijeloj ovoj priči. Kako bi rekla da je najbolje na početku, kada se krene raditi sa klijentom, postaviti očekivanje? Na koji način ti to radiš i da li postoji neki univerzalni neka univerzalna metoda koja u tebi funkcionira ili jednostavno si svakom klijentu pristupaš, na, moraš pristupat na neki način po mjeri, možda da, možda ne? Pa, rad s ljudima je općenito ono, Uh, zahtjeva na jedan način jer je svako individua za sebe na kraju i ti i ja smo isto individue ove, sa svojim i lošijim i snažnim stranama i uh, zahtjevima koji su možda više realni drugi manje realni i tako dalje ovaj ali doslovno svakome pristupam kao novoj priči ne kao novoj, novom broju nekakvom ne, kakvom, ne on, novi sad moj menti ili nešto ne doslovno nova osoba je predamnom nova, nova poslovna priča nova, no, novi izazov koji zajednički evo, trebamo riješiti tako da nekako u startu kažem kako će taj proces izgledat kada se dogovorimo da ćemo zajednički surađivati koje su to neke teme koje mi trebamo zajednički obraditi i od toga nekako idemo dalje Odlično, Ana Marija. Zanima me ovaj dio vezan za izvrsnost. Dakle, mi svi kao profesionalci pokušavamo u svakom poslovnom novom odnosu dati što više i naravno da imamo nekakav balans između onoga, da, da imamo, svatko ima neke svoje granice. Međutim, znamo da ako želimo se istaknuti da moramo na neki način nadići očekivanja i da nam je to prirodna tendencija i to je ono što mene sad najviše zanima. Uh, kako kod tebe izgleda taj above and beyond što se kaže to je going the extra mile ne znam to prevesti na hrvatske mm, nije da dobro zvuči ja. <laughs> ali očito je to nešto što evo iz ovog pričanja što si sada ispričala očito je to prisutno uh, i reci mi kako uh, gdje su tvoje granice i kako ti pristupaš tome ja evo moram biti iskrena što je na moju štetu. Ja nekad nemam granica u tom kad želim drugoj strani pomoć. To znači da zaista nekada uložim možda i dupli broj sati od kojih je dio plaćen, dio nije. Ovaj, to je najviše u nekakvoj možda follow up ili kad vidim da smo baš na nekoj temi zapeli gdje jednostavno se ne osjećam dobro da sada naplatimo sve to kad je možda bilo nekakav osobni izazov koji možda trebalo adresirati pa evo više uloga spojim u jednu, ovaj, ali taj ekstra mile je nešto na što sam ponosna, što nije nešto što sam sama sebi etiketu dodijelila, nego evo, više ljudi kad vidim nekakve preporuke po, grupama na internetu, recenzijama i tako, onda ono u nekom većem ili manjem obliku ili a, različitog izreća, naravno, ali kažu onda da, je, da, zaista imam tu osobinu da idem ekstra mile za svakog klijenta. A, ja doslovno uđem sa srcem i mislim da je glavna stvar u tome da ja istinski želim pomoći znači ne pristupam tome a u mi je još jedan ja angažman sad ću zaraditi toliko i toliko naravno živim od novca isto kao i svi drugi tako da naravno da mi angažman svaki vrijedi i u novčanom smislu jer od toga pokrivam životne potrebe troško i tako dalje ali a, mislim da taj ljudski moment koji, s kojim ja istinski uđem u svaki taj odnos bilo da se to radi o poduzetnicima početnicima pojedincima ili o organizacijama zaista imam taj istinski osjećaj za ljude i s te, iz te pozicije zapravo pristupam našem zajedničkom radu. I onda u tome nekada učinim neke stvari koje ono ne želim naplatiti ili napravim nekada osjetim da trebam dati određeni popust, veći ili manji. Jednostavno, ako vidim da osoba ono daje možda zadnje resurse da, da nešto naprave, ima istinsku želju da promijeni, onda evo ja nekako dodam svoj doprinos u, u tu priču. Tako da evo, nije to nešto što sam sama sebi dodijelila, ali kad sam vidjela da to ljudi prepoznaju i da se to tako zaista u njihovim percepcijama, očito je kao ekstra mile, to mi je bilo iznimno drago. Baš me ovo mi je dobro, to ja reagiram na to kada vidim da osoba želi raditi i um, ja isto ću priznati, ja se osjećam osobno neugodno u situaciji kada mi se čini da da je moj klijent na rubu nekakvih financijskih svojih mogućnosti, međutim, osoba radi i osoba investira. Uh, I ja sam isto tako otvorena raditi sa tim ljudima. Zanima me recimo ovaj above and beyond u korporativnom okruženju. Dakle, uh, kako bi to izgledalo? Daj mi neke konkretne primjere koje si možda odradila, što znači ići dalje, ne znam, ostati uh, jedan dan duže sa klijentom, uh, raditi sa njihovim timom, za povećati tim. Što konkretno? Ok, evo ako neka usluga možda u realnom vremenu uh, bi trajala recimo 4 sata, a na licu mjesta se otvore neka pitanja gdje kao čovjek mogu pomoći, posebno kad radim sa zaposlenicima te organizacije, onda ne, nemam ono fiksno, a sad meni znači, u moje računici bi razgovor i u prosjeku znači, bi razgovor trebao trajati ne znam, nekada 30 minuta, nekada 45, nekad sat vremena, ali ako se u tom razgovoru otvore pitanja koja možda idu malo dalje izvan one teme zbog koje sam ja došla, a vidim da mogu pomoć, onda ja te razgovore malo produžim. Pa tako da recimo dobiju ono koča ili mentora koje možda nije firma platila, ali za je bilo, ono, sam omogućila pomoć u nekim možda najkritičnijim pitanjima koja primijetim u našem razgovoru, pa ono, savjetujem, a, odnosno, evo neću reći savjetujem, jer se trudim da to ne radim tamo gdje nisam baš za to pozvana, ali dam nekakve ono smjernice i onda onako doslovno ko coach nastupim, pa pitam, propitam, mislim da se onako možda malo perspektive nekad znaju promijeniti i to nekada otvoriti sasvim druge ovaj, puteve unutar firme, drugo raspoloženje, onda mi je divno kad vidim da ti isti zaposlenici, tipa u sljedećem našem susretu ili nekom grupnom, dođu sasvim druga energija i onda mi kažu, znate, razmislio sam onome što ste mi rekli i baš vam hvala na tome tako da evo, najčešće to bude sa zaposlenicima, ove manje možda sa svojim izvršnim, izvršnim ljudima koji te i angažiraju primatno i to je nekako evo taj dio. I opet dolazimo do to, moj istinski osjećaj za ljude, čak i ono možda neki ljudi koji su sa mnom u ranim godinama surađivali dok sam se radila za druge bi rekli jel ona je stroga, ona ovako, ove, da i kad sam tako onda i dalje imam taj, baš ono idem iz te pozicije emocije prema ljudima, da bu ljudima bude bolje. Mm. Um. Da li to znači recimo kako razgovaram sa dosta i stručnjaka i konzultanata. E, neki su već rekli onako za sebe da imaju uloge. E, jedna e, kolegica mi je rekla da je ona kao ljubavnica u firmi. E, jedna kolegica mi je rekla da je kao babica e, za, za onako znači rješava porođajne muke. Onak ima neke zanimljive <laughs> nima. Ali mislim Da nije to čini... Andreja možda naša? <laughs> pa mislim baš da je. Mislim da je baš naša Andreja To mi je u njenom Bakula. stilu da bi Andreja Bakula mogla to biti. Dobro. <laughs> je, je. Ali šta želim reći? Želim reći da mi često jesmo u poziciji gdje stvarno uđemo u jako žive, kad kažem žive onako, žive i sa problemima i sa, i sa energijom okoline kojima se događaju stvari na koje, koje su stvarno van, van nečega što mi odmah možemo riješiti mm -hmm. kako recimo evo sad si u situaciji u nekoj korporaciji ili radiš sa zaposlenicima i vidiš da se tu stvarno radi o nekim problemima koji onako um, već zalaze u neke možda sfere za koje se i ti počinješ osjećati ono tipa ovo definitivno nije za mene kako pristupaš u takvim situacijama Ok, uh, ono što je kod mene jako važno i uh, upereć, ponosna sam na to, nego uh, vrlo sam svjesna posla koji radim, uh, vrlo sam svjesna svojih i jakih i slabih strana i posebno sam svjesna onoga što znam i onoga što ne znam. Odnosno, gdje je granica mog rada, gdje je, koju odgovornost to nosi, i gdje je područje u koje se ja nikako ne trebam opuštati, čak i ako vidim koje bi to područje moglo biti, možda mogu pomoći, ali ja tu nisam došla kao prijatelj. Znači ja ne mogu onda razgovarati kao prijatelj. I ako nešto zalazi u područje, recimo da vidim da se u radu, na primjer sa zaposlenikom, nekad se otvori, vi čujete neke stvari, znači moje je da zadobijem njihovo povjerenje da mi se otvore vezano za teme koje treba za organizaciju i za njih u, to, u tom sustavu riješiti ali onda nekada ljudi zaista vam ukažu to povjerenje i vidite da se tu pojave nekakve emocionalne povrede, nekakve traume, možda koje nisu uopće vezane za organizaciju, nego izvor problema ili nekog ponašanja ili načina razmišljanja protječe, na primjer, dolaze iz nekog drugog okruženja, obiteljskog ili poslovnog, to je područje s kojim se ja ne bavim. I onda ja kažem, ovo sad malo izlazi izvan granica ovoga, zahvalim se na povjerenju i što je podijeljeno sa mnom i onda uputim da mislim da bi bilo korisno, znači ne savjetujem, ne kažem mora ili nešto, mislim da bi bilo korisno da o ovoj temi porazgovaraš, porazgovarate sa profilom tim i tim, znači sa nekim profesionalcem, mislim da će vam tu takva osoba moći pomoći da ovo zapravo preradite, da je to za vas ko osobu bitno. Tako da vrlo razgraničim gdje je granica mogu posla, gdje je nešto drugo, ali kad god mogu, uputim kad primijetim za neko drugo područje, isto tako i izvršne ljude u organizaciji, znači moje područje je primarno to analiza situacije, dijagnostika organizacijske kulture, upravljanje promjenama, znači kako to posložiti. Ali ako nešto zalazi u neko područje koje nije moje, čak i ako možda mogu nekada pomoći, ako je nešto benigno napravim, ali ako je nešto ono tipa financije posebno ja kažem ja se u to ne želim upuštati. Znači mogla bi to riješiti, ali ipak bi zaradi sigurnosti raditi da se obratite XY osobi znači, za određene stvari. Tako da mislim da je tu odgovornost na svakome ko radi posao kao što sam ga odabrala raditi ja, da, da zna koje odgovornosti moralne također to nosi. Ja sam se certificirala, znači službeno i u upravljanju projektima i upravljanju promjenama i kad vi polažete ispit za ta područja, vjerujem da je tako i u drugim nekim područjima, vi između ostalog polažete neka pitanja, odnosno odgovarate neka pitanja i prisežete na neki način kao što doktori prisežu da ćete moralno i etično obavljati svoj posao. A to između ostalog, znači i to, da ne ulazite u područja koja nisu vaša ono domena izvrsnosti u kojem zaista ono nekad možete napraviti štetu nenamjerno, ali nesvjesno napravite i štetu. Tako da evo, mislim da bi to svako ko se bavi savjetovanjem i, i sličnim poslovima trebao zaista negdje visoko na listi prioriteta imati. Definitivno prepoznati gdje je vrijeme za stati i tu ću reći odmah Ana Marija, tu vidim prostor uh, i sad ovako ispred duze mogu reći ono da, da stručnjaci mogu kolaborirati jer tvoj posao u nekom trenutku Absolutno. možda počinje kada konzultantski posao neke druge osobe završava možda neka druga osoba može reći znaš šta, tu ste me doveli ne znam, doveli ste me da vam uvedem neki softver u firme ali u biti vi ne upravljate baš dobro promjenama, nije, neće se ništa dogoditi <laughs> da. ako vi instalirate ne znam što software, da, ne, ne provedete proces za upravljanje promjena tako, tako je, isto tako vidim da, da, da i ti isto razmišljaš o tome. Um, je, ok. Um, što bi rekla ovako, um, kakve vrste projekata najviše voliš raditi? Što ti je kad bi mogla birat, ono, the best of ili ono, dream project, dream client ili tak nešto? ako dream industriju, da sad moram vratiti za druge, od uvijek je za mene bio dream job, on hotel management, jer je tu ono pažnja na detalje, da to sve štima, da su gosti zadovoljni, da sustav funkcionira iznutra, tako da ono i organizacija i zadovoljstvo kupca se spaja u jednoj priči, ono imala sam priliku za ono što bi nekad druge nisu volili pažnja na detalje, tu je ono, te niko ne bi kritizirao, to je ono da se mogu vratiti u vremenu, možda bi neke korake drugačije ovaj, provela pa išla u tom smjeru, ali u ovom svom sadašnjem poslu, Vezano za, za organizacije, moja najdraža stvar je zapravo dijagnostika organizacijske kulture. Mislim da, je to, da su organizacije, posebno u našem okruženju, nedovoljno svjesne prvo što znači organizacijska kultura i koliko ona snažno utječe na gotovo sve aspekte života jedne organizacije. Onda ako se s njom ne pozabave, ako ne poznaju svoju kulturu, onda ne znaju i ono maltene nekad udaraju u prazno ono tipa želim veću prodaju a moja kultura vrišti da ja nemam veze sa prodajom. Znači ono nama jednostavno u DNK nije prodaja. A onda oni gore na vrhu kažu ne, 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 mi moramo prodaju povećati za 50%, za 100% nekad od 200% i tako dalje. Tako da evo to je ono u čemu uživam, to ono povezuje i taj rad s ljudima i nekakve je one postavke i na to onda nadograditi zapravo kakve, koje promjene provesti i kako ih provesti, a da to bude najmanje bolno za sustav, jer promjene nažalost nisu ove, jednostavne, ove, bole, ove, tako da kako to napraviti da bude manje bolno i kako to napravi da bude ono uz naj, ne najoptimalniji, uz optimalan učinak, u, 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 utrošak svih ukupnih resursa s kojima raspolažemo. S druge strane, kod poduzetnika početnika, kako kod su mi svi dragi, posebno kad su solo poduzetnici, ono kad je sav teret na njihovim plećima, što bi se Reklo, ovaj, tu moram priznati da mi je, da možda zero, ali ne mogu nikoga izdvojiti da mi je neko manj, neka priča, ne, znači sve priče su mi jednako dragi i uvijek ih ono sa srcem prihvatim, ali možda zero više mi je kad ono neko ko tek, ono, htio bi poduzetništvo, možda ima neku ideju, onda krećemo praktički ono od, totalno praznog platna. Ono, ajmo vidjeti šta ta prva ide na misao, zapravo kako se ona može razviti. I onda je često razvijemo puno više nego što je, ovaj, što je osoba mogla i sanjati. Onda je taj osjećaj koji vi kad vidite, ok, ja preko kamera, ali dalje se vidi, jednostavno ne Tako da evo, za, za mali, mali, ono, zero bi izdvojila možda to, evo. Da, baš bi bilo zanimljivo uh, razmisliti gdje možeš doći do takvih ljudi koji zapravo još nisu poduzetnici. Uh, to jest, da li se oni na neki način negdje skupljaju, da li se negdje otkriju, uh, kako dođeš do takvih ljudi ili kako oni dođu do tebe? Pa, evo nekako ima jedna grupa na Facebooku, ovaj, ti si također član pa znaš kako ide dinamika, Be Your Own Boss ok namijenjena je za žensku populaciju ja osobno ne dijelim u ciljnoj publici na muško ili žensko kod mene su svi dobrodošli nemamo da samo žena ili nešto ali u toj skupini su ovaj, samo žene i one koje već jesu poduzetnici one koje rade za druge i one koje razmišljaju o tome one koje možda uopće ne razmišljaju o tome tako da je za mene evo za ovu ciljnu publiku čak mi je dosta upita došlo upravo iz te grupe i, i dio onih koji zaista evo, ne znaju što bi stvarno ne znaju što bi ono pa hajmo vidjeti. Tako da, a, ja sad spremam e, novu web stranicu znači koja bi trebala ići početkom sljedeće godine. U okviru toga ću baš ono neke kategorije možda malo promijeniti, ali a, bit će baš ono specifično usluga samo za to, koja tra kratko traje, ali ono je za one koji bi tijeli, jer ne znaju šta bi, ono, i to imam jasan proces kako to u, krat, u, kre, ono, u malo vremena napraviti, tako da, evo, dola nekako imam sreća da se počelo događati, da se sve više i više polako dolaze do mene više nego što ja do njih, onako, malo tog word of mouth, malo moje eduze, akcije na eduzi, malo ono nekakvih tih in Interakcija offline i tako dalje, to sve nekako u kumulativu, evo u trećoj godini poduzetništvo počinje polako sjedati na svoje mjesto, ponavljam i ja sam nestrpljiva koji neki drugi, ja bih htjela nekada toga bude još i više, ali ovaj, doći će ovaj, količine, možda, ono, možda, možda ih neću moći ni podnijeti nekada, <laughs> tako Neko... da evo nek ti bude definitivno tako zato jer onda mislim da što sam ja isto o čemu razmišljam često kada imaš neke limitacije a limitacije su u smislu vremena znači imaš više više ideja, više klijenata, više svega nego što možeš podnijeti i onda zapravo se fokusiraš upravo na ove stvari koje su ti najdraže, koje izazivaju najviše radosti i onda zapravo možda i mi, možda ne odmah u prvoj ili drugoj ili ne znam, petoj godini poduzetništva, zapravo shvatimo što želimo raditi, što je naš poziv, gdje, se, gdje želimo... Ono, Ana Marija, dočekat penziju. Da, ali <laughs> mislim taka, da si jedna stvar sada rekla, koju ja često znam ponoviti dok radi mentorstvo sa, sa, poduzetnicima početnicima, ništa nije upisano, ono, uklesano u kamen. Znači nemojte, evo, jedna osoba, ovaj, moja predragana ovaj, Đakulović, postružnik, ovaj, u, nekad kažem jednom prezime, neka drugo, neka mi ne zamjeri, Ana je meni došla u, u booster mentorski program za razvoj poslovnog modela na prošlom Black Friday što smo imali na i došla je kao virtualni asistent ali u tom radu, i to čak ono u, u pred kraj maltene našeg rada, ja sam stvarno i ono pogurala i sam rekla, Ana, to je najveća snaga, je snaga riječi. Zašto ti ne bi bila glas tuđih brendova? I ona je, ja sam njoj dotakla pravo u srce i to je bila, točno se sjećam, ja, i ona pamti isto taj moment, ja sam vozila i toliko mi je bila u glavi da sam morala stati, opće se, inače, ono, imam ono bluetooth sve, ali ne, ja sam morala stati sa strane i nju nazvati ono fokusirano i reći ja stalno razmišljam o tebi, ja jednostavno, ono, ok, virtualni asistent, ok, ako trebamo tranziciju, neku proć radi novca i tako dalje, ali tvoj poziv koji, ono, zaista jasno se iščitava je ovaj, Tvoje pisanje svih vrsta tekstova, izricanje stvari. I ona je nekako ko da je falio točno: to da je neko. Ono što si možda sama bojala priznati, evo neka me ispravi ona kad bude slušala snimku, ali ovaj, vjerujem da je točno tako bilo i da sam ja bila ta točno onaj moment sam upikla i, i neko joj je rekao ko to objektivno promatra, to je tvoje područje. Ona sad evo svoje prve klijente ovaj, polako sve više i više ih je baš i, iz tog novog područja i ko da više ono ono virtualna asistencija se više uopće ne spominje u njenom slučaju tako da evo to su te priče vidite tu, tu, tu si iskombinirao i ekstra mail i taj ljudski moment i to ono sve, sve to nekako je sjelo na mjesto a nekome si omogućio da zapravo njegovo srce ono totalno se može otvoriti da zaživi u tom području gdje bi zaista i trebalo a ne da troši svoje potencijale i resurse tamo gdje nije, nije naše. Evo. I nekada to, nekada si trebamo dopustiti da promijenimo. To je ovo. Ja isto neke stvari s kojima sam krenula sada temeljem povratnih informacija mijenjam. Jer to je to, nadograđujemo svoju ponudu, razrađujemo, mijenjamo neke stvari, nešto ukidamo. Bilo iz naših razloga, bilo zato što to tržište drugačije izdiktiralo, ali to je, to je ta fleksibilnost, ta prilagodljivost i otvorenost za promjene. Da ono s čim smo startali ne mora biti ono s čime nastavljamo i pogotovo ne nešto s čime završavamo u nekom trenutku danjem u budućnosti mirovini. Zanimljivo je kako si mi postavimo okvire i onda nismo u stanju iz tih okvira sami izaći i treba nam vanjska osoba, konzultant. Gle, za nekoga je to možda velečasni za nekoga je ono šogor. Mhm baš moramo pričati sa nekim ljudima da bi, da bi, da bi nas oni onako iz tog kaveza da bi nas izbacili van. I tu vidim snagu Ana Marija kada se savršeno poklope na istoj valnoj duljini, znači osoba koju se mentorira ili savjetuje i savjetnik ili mentorica. Tako da ovaj moment koji se sad ispričala je fantastičan jer iz nekog razloga neke priče su nam osobno bliže i s nekim pričama nekako prirodno i mi kao savjetnici gravitiramo nekim stvarima možda bliže i onda i mi dobivamo inspiraciju. To je fora meni, Ana Marija. Ti si dobila inspiraciju za tuđi biznis da si morala stati usred ceste i doći i reći, e, sad imam ideju. Ja, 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 ti imam u mobilitelu, ne znam ni ja koliko bilješki. Jedna je za ideje za postove na LinkedInu, na Instagramu, koje ja već mjesecima ne pokrećem, ali budem obećajem da će početkom sljedeće godine biti taj Instagram isto za poduzetnike, početnike, pa prije. Ali onda imam bilješku za svakog s kojim radim. Zašto? Zato što moj mozak ne radi u ta dva sata koliko obično traje jedan susret, nego radi ono non stop, znači ja kad uđem u priču, to je ovo što sam rekla, meni to nije broj, znači ja istinski želim pomoć kogod s moje, ono s moje druge strane i onda imam te bilješke kako meni mozak, najčešće to bude istina dok vozim ili dok nešto ono neku radnju na autopilotu radim, onda mi mozak svoje vrti i onda kako mi šta nekada to za tri osobe istovremeno ovisno koliko ih istovremeno ovaj se događa nešto jednostavno kako mi šta dolazi tako si ja zapišem znači što nam je za sljedeći susret bitno što sam možda primijetila što sam se možda dosjetila kao mogućnost za istražiti i tako dalje tako da svaka osoba i firma s kojom radim ima zapravo u mobitelu ima svoj prostor i bilješku tako da ono što je tu da preda ne zaboravim do sljedećeg susreta Evo, a ovo što ovo samo bi još ovo htjela spomenuti oko ovoga ranije, znači nije samo za poduzetnike početnike bitno da ostanu otvoreni, znači to je i za firme i njima je isto potrebno da im neko neutralan izvana ko nije opterećen organizacijskom povješću, organizacijskim teretom, emocija, sukoba, problema, znači neko ko je ono potpuno lišen toga, uvjetno rečeno lišen, ono dolazi sa strane i može zaista objektivno sagledati situaciju, kad ti tako neko kaže, onda i oni počnu drugačije promišljati, jer jednostavno mi kad smo izvana i kad smo, nismo subjektivni oko nečega onda naš naravno puno logičnije racionalnije ćemo neke stvari ovaj, dokučiti ili o, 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 predložiti kako da se naprave što možda osobe koje su unutar neke svoje situacije bilo ona organizacijska ili osobna neće možda samostalno moći doći do toga da to je, taj, to je moć objektivnog gledanja kad neko da. dođe i kaže ono slon u, u... Kako se to kaže? Slon u kristalnoj... U staklani. staklani. Da, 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 da. Mislim, razbit ćemo sve i ja očito je da to sve treba razbiti i da krenuti um, nekim drugim putem. Um, ono što me sad, ono, sad, sad si dotaknula jednu stvar koja mi je jako važna, mislim da je savršena ovako za kraj i to će naše kolege, uh -huh. stručnjake jako zanimati. Um, očito je da ovakav angažman i ovakav rad tebe emotivno jako angažira, a vjerojatno te i emotivno oporezuje ili te okay. troši. Pardon, ja ću reći ovako, mene troši Ana Marija, ja bi ona kao kolegica kolegici. Uh -huh. Zanima me kako uh, ti uh, taj posao savjetnice i mentorice, kako ti to uspjevaš izbalansirati sa svojim osobnim potrebama, jer ovo je zapravo iznimno emotivno, može biti naporno. Načelno se slažem s tobom da je to ono, uvijek postoji rizik toga, ali ja moram priznati da evo barem u mom slučaju ograničit ću se doslovno na sebe, neću generalizirat, ja u istinu uživam u tome. Znači ja ako imam priliku diagnosticirati organizacijsku kulturu u nekoj firmi i vidim da to neko želi i shvaća zašto je to bitno, meni je to gušt raditi. Ok, nekad budu dani koji su fizički intenzivni, vremenski intenzivni i to te možda fizički umori, odspavaš, odmoriš se i idemo ponovo dalje, ali me ne crpi. To je taj moment razlike dok sam bila zaposlenik u nekom sostavu i dok sada radim to iz ove pozicije. Znači ja nisam opterećena problemima u toj organizaciji kao što su oni. Isto kao s poduzetnicima, početnicima. Tako da za sada 99% mog rada, ako izuzmemo onaj sitni broj što sam spomenula, da jednostavno ne žele mijenjati svoj način, onda to, je, to počinje zapinjati i onda to počinje biti napor i za njih i za mene i tu je najbolje se razići i opet i za njih i za mene iz prostog razloga jer je to uludo trošenje naših resursa njima vremenskih i financijskih meni vremenskih znači i energetskih tako da evo takvi odnosi me crpe i onda tu predlažem da završimo da se raziđemo a tamo gdje toga nema, ponavljam, to je to zaista toliko sitan dio, svi ostali, ja evo nemam, barem za sada, nemam taj osjećaj emotivne iscrpljenosti, tako da oni mene doslovno pune na neki način, posebno ovi poduzetnici, početnici, kad ti vidiš njih, ono, kroz 3-6 mjeseci, pa kad se događaju te prve konkretne pobjede, pa kad ih pitam, čuj, kak si, kak ide, ono, ajmo se na Zoom naći, ono, da, da malo čujem kako to sve ide, i kad čuješ te neke pozitivne vijesti, kad vidiš te osmijehe na tom licu, to je ono, ne, nema me tu što iscrpiti zaista te puno emotivno i energetski nagrađuje to meni radi podučavanje, ja moram priznati, mm -hmm. evo, upravo to. Čak i kad je vrlo, vrlo intenzivno i kad su to nekoliko sati za redom, pa ili cijeli dan u fizičkom svijetu, ono, drugi ljudi te napune i to točno razumijem što, što misliš. Um, Ana Marija, ti si jedna od osoba koja naduzi ima najviše recenzija, najviše održanih termina, onako, reklo bi se jedna od najtrofejnijih osoba kod nas. Ne dijelimo trofeje još ovako, ali, pro, to jest ne dijelimo ih pro forma, ali ovako, evo, mogu ti jedan orden dati. <laughs> Mene zanima što je sljedeće i novo za tebe, jer očito nešto novo spremaš. Je. Uh, mislim da sam ti to već kratku crticu podijelila. Znači, za naš Ljubičasti tjedan. Evo ne znam, ja sad rekla što nisam smjela ako jam ti izreži ovaj, znači, za naš Black Friday u našem obliku na eduzi. Ja spremam novi program za pojedince. To se dugo kuhalo, zato što je moja treća cilj, skupina pazi sad ne su dvije dovoljne pa sam uvela i treću. Ona je isto od početka, tu, ali sada sam ju baš ono konkretizirala: su pojedinci koji žele proći kroz osobne promjene. To je ono neću banalizirati ono kako neki kažu ne mogu uspršajiti, ne mogu ovo, ne mogu ono, ne. Znači uopće ne banaliziram promjene koje kroz mi kao pojedinci trebamo proći su različite, tako da uopće nema tu ograničenja. I jedno šest mjeseci, znači iako imam svo znanje, znači znam i kako bi tome trebalo pristupiti, nikako nisam uspjela taj program ono, posložiti, strukturirati. I jedan dan vožnji, doslovno, vozila sam se od Zagreba do Samobora, znači to je možda manje od pola sata, znači u tih pola sata meni je doslovno ono mi je samo sjelo, samo mi se u glavi izlisto program, ja sam jedva čekala da stanem, da mogu sve to upisati u mobitel, da ne zaboravim, tako da imam i svoje bilješke, i tako da evo, za, za tu kasnu jesem pripremam a, program prolaska kroz osobne promjene za pojedine. Tako da evo vidjet ćemo kako će odjeknuti, ali s obzirom da vidim puno potrebe na tržištu, nadam se da će evo, dobro zaživjeti, ja ću se svakako truditi. To je evo ono što spremam dalje za, za eduzu i za, za edukacije, možda ili neku vrstu usluge dodati, nove. Fantastično. Evo sad kad si spomenula ljubičasti tjedan, nije nikakva tajna. To će biti eduzina verzija Black Friday -a koja će se dogoditi tjedan dana prije Black Friday i potrudit ćemo se oko promocije toga svega. E, tako da ti Ana Marija svakako želim jako puno uspjeha e, sa svime time i sa novim i sa starim programima. I za kraj, evo osim što ću ljudima reći da te pronađu i na eduzi i da ćemo staviti u snimku ovog videa na YouTube sve linkove i na, tvoju, na tvoj profil i na tvoje programe, da li ima nešto što smo eventualno propustile spomenuti, a bitno je za ovu razgovor a nije možda toliko bitno, ali pošto me neki pitaju da gdje sam na LinkedInu, nemojte mi zamjeriti, nešto se još mi tu kuha u pozadini, pa ovaj mala pauza je bila malo produžena ljetna pauza, vraćam se svakako na LinkedIn sa pisanjem o promjenama. Evo, da s time zatvorim. Da s time zatvoriš. Puno ti hvala Ana Marija, mi se vidimo na Eduzi i hvala ti što si došla još jedanput u jednu od naših Eduza emisija i veselim ti se u sljedećem ciklusu. Hvala puno što si me ugostila još jedanput. Evo i hvala svima koji će ispratiti ovu snimku. Lijep pozdrav svima koji nas gledaju uh, i vidimo se na eduzinim emisijama. Posta. Tako je. Bok svima. Ćao.